Ljepote Srpske, puno je prirodnih ljepota i pravih oaza. Jedna od njih je motel Brijuni kojim gazduje kazneno popravni zatvor Foča. Ovo je prelijepo mjesto za odmor i dušu. Inače, jako poboljno, vjerovali ne, ovdje je porcija lešo janjetine sa svim prilozima 6,5 € ali 13 maraka. To je u ovo vrijeme gotovo pa nevjerovatno, tako da svi koji prilaze ovim krajevima negdje u blizini nek srate do Brijuna i Foče, neće se pokajati. Par kadrova da vidite o kakvoj se ljepoti radi. Sve šuma, rijeke, mostići, to je na strpce okruženo sa svake strane vodom. Imate bungalove preko puta za noćenje. Lijepe. Inače, povoljno je noćenje. Noćenje sa doručkom po osobi je 24 €. Imajući u vidu kakve su cijene smještaja, to je gotovo pa džaba. Znači, se prelazi preko visećeg mosta koji je dobar, stabilan. Yeah, I think it's good.